U sjedištu Osječko-baranjske županije predsjednika Hrvatskog sabora ugostili su župan Ivan Anušić i osječki gradonačelnik Ivan Radić sa svojim najbližim suradnicima. Osnovne teme radnog sastanka, kojim je prisustvovala i ministrica regionalnog razvoja i projekata Europske unije Nataša Tramišak, bile su prvenstveno gospodarsko-investicijske teme koje su izravno povezane sa standardom življenja te demografskom slikom na ovom području. Razlog današnjeg dolaska je naravno upoznavanje sa svim onime što Osječko-baranjska županija i grad Osijek i na kraju krajeva cijela naša ova regija kao županija radi i razvija projekti, stanje gospodarstva, budućnost, kako ćemo dalje, projekcije, strategije i sve ono što čini život životom ovdje u Osječko-baranjskoj županiji. Predsjednika sabora smo upoznali, a on je i sam upoznan s time, jer imamo i odličnu suradnju i kao saborski zastupnici sa predsjednikom sabora u projektima koji se događaju na području Osječko-baranjske županije. Ja bih se bazirao na projekte na području grada Osijeka, kao što znamo preko milijardu kuna trenutačno projekata u gradu Osijeku koji do sada nikada nisu bili u tom obujmu realizirani u gradu Osijeku. Uvijek je lijepo razgovarati o projektima koji se realiziraju na području i Osječko-baranjske županije i grada Osijeka, o svim ovim pozitivnim pomacima koji su napravljeni posljednjih nekoliko godina i velikoj suradnji i lokalne i regionalne razine, naravno i Hrvatskog sabora i Vlade Republike Hrvatske. Brojke su zaista impresivne i velike, 7,6 milijardi kuna projekata i u gospodarstvu i komunalnoj infrastrukturi i svih onih javnih projekata koji su potrebni da bi smo bolje i kvalitetnije funkcionirali i u zdravstvu i u školsku i u svim drugim segmentima života. Upoznali su me domaćini sa situacijom na području Osječko-baranjske županije, poseban naglasak stavili smo na gospodarske projekte, na sve ono što život ljudi u ovom dijelu Hrvatske treba učiniti boljim. I zaista, nakon dugih godina u kojima je Slavonija i Osječko-baranjska županija doživljavana na jedan negativan način, što zbog političke nestabilnosti, što zbog odlazaka ljudi, gospodarske stagnacije, čini se, i dojmovi su, a i brojke ih potvrđuju, da smo sada ušli u jedno razdoblje u kojem istok Hrvatske, Slavonija i posebice Osječko-baranjska županija i grad Osijek rastu. Nakon radnog sastanka, župan Anušić i gradonačelnik Radić s predsjednikom su Hrvatskog sabora Jandrokovićem obišli gradilišta dva kapitalna infrastrukturna projekta na ovom području. Gospodarsko-sajamski centar u zapadnoj industrijskoj zoni grada Osijeka uz popularnu S-cestu treba biti završen i u funkciju već od jeseni. Gospodarski centar je nešto što je bilo potreba, nasušna potreba grada Osijeka, ne samo grada Osijeka, nego cijele regije istoka Hrvatske, a to je novi moderni sajamski prostor. Ne samo sajamski prostor kao sajamski prostor, nego i institucije koje će podupirati poduzetništvo, obrtništvo, gospodarstvo u cjelini i koje će se baviti gospodarstvom kao takvim. Do sada, kao što je poznato, sajmovalo se na improviziranom prostoru na Strljani Pampas, koji kao prvo nije bilo niti dovoljan svojim kapacitetom, niti je mogao svoju infrastrukturu staviti u kontekst jednog ozbiljnog sajmovanja. Ovaj sajam će u prvoj fazi, koji će biti gotov do kraja ove godine, imati 5000 kvadrata zatvorenog prostora, te 15000 kvadrata otvorenog prostora za izlagače, za sajmovanje. Već više od 20 godina mali i srednji poljoprivrednici, odnosno OPG-ovi, čekaju distribucijski centar za skladištenje, sortiranje, sušenje te preradu voća i povrća s ovog područja. Regionalni distribucijski centar za voće i povrće koji je dugo bio najavljen na području Osječko-baranjske županije. Radi se o projektu vrijednom 107 milijuna kuna, mislim da nisam spomenuo vrijednost ovog prvog projekta, on je 70 milijuna kuna gospodarskog centra, o regionalnom distribucijskom centru govorimo 107 milijuna kuna, biti će u potpunosti gotovo u 9. mjesecu. Radi se o projektu koji je najavljivan 20. godina na području Osječko-baranjske županije, nikad nije napravljen, evo napokon smo sada dovršili taj projekat zajedno sa Vladom Republike Hrvatske, zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, zajedno sa sredstvima Osječko-baranjske županije u omjeru 70-30% cijelog iznosa. Nakon cjelodnevnog radnog programa, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković bit će nazočan večerašnjem svečanom otvorenju ovogodišnjeg raskošnog izdanja Osječkog ljeta kulture.